Nogomet kakvog danas poznajemo nastao je 1863. godine u Engleskoj. Tada je osnovana Football Association, FA, prva svjetska organizacija koja je upravljala ovim sportom i donijela pravila slična današnjima. No povijest ovog sporta daleko je duža. Još 3 stoljeća prije Krista, jedan oblik nogometa igrao se u Kini pod nazivom Cu Chu u vrijeme dinastije Han. Zapravo je bila riječ o vojnoj vježbi, u kojoj je cilj bio pogoditi loptom malu mrežu između bambusovih stabala. Pucača su ometali ostali vojnici, a loptu je smio dodirivati svim dijelovima tijela, osim rukama. Razne sportove srodne današnjem nogometu igrali su i u Japanu, Grčkoj, Rimu, srednjovjekovnoj Engleskoj. Ali baš me zanima kako ćete reagirati ako vam kažem da je nogomet zapravo nastao u Hrvatskoj. Da, to nije nikakva izmišljotina, nego činjenica o kojoj svjedoči stela, nadgrobni spomenik sedmogodišnjem dječaku Gaju Laberiju Valansu, pronađena polovinom 19. stoljeća u Gardunu i ugrađena na pročelje kuće Perković na broju 10 u Vrličkoj ulici u Sinju. Stela prikazuje Gaja Laberija kako u ruci drži nogometnu loptu. Za to senzacionalno otkriće zaslužen je sinjski nogometni entuzijast i arheolog amater Beppo Britvić, koji je pola života posvetio dokazivanju da je nogomet rođen upravo u Cetinskoj krajini, što mu je priznala čak i FIFA. Naslovnica biltena Svjetske nogometne organizacije FIFA News broj 71 iz 1969. godine, koji je objavljivan na engleskom, francuskom i španjolskom jeziku, posvećena je arheološkom nalazu iz Trilja i radu Beppa Britvića. FIFA je službeno potvrdila vjerodostojnost Britvićeva senzacionalnog otkrića, nudeći mu pomoć i potičući ga na daljnja istraživanja o nepoznatoj povijesti nogometne igre. Poslije objave o biltenu FIFA, o senzaciji u nogometnom svijetu iz doline Cetine, u to su vrijeme pisale brojne svjetske novine. Tko je na Gardunu pronašao stelu s dječakom koji u ruci drži kuglu sastavljenu od mrežasto ukrašenih šesterokuta, nije poznato. Isto tako se ne može pouzdano utvrditi kada je stela ugrađena na pročelje kuće u Vrličkoj ulici, gdje se i sada nalazi. Vlasnik kuće Romano Perković 2006. godine je kao 96-godišnjak sa svojom kćeri Helenkom izjavio za Slobodnu Dalmaciju da je njegov predak Marin Perković kupio već izgrađenu kuću od braće Buljan 1870. godine, te da je na njezinu pročelju stela Gaja Laberija već bila ugrađena. Spomenik je visok 113 cm, širok je 46 cm i izgrađen je od vapnenca. Osim arheološkog spomenika prerano preminulom rimskom dječaku, izvjesno sinu pripadnika 7. legije, o Cetinskoj krajini kao koljevci u međuvremenu modernizirane najpopularnije igre na svijetu, svjedoči i usmena predaja koja se nije ugasila više od 2 milenija. Po toj predaji, pranogomet su izumili starosjedioci Delmati, koji su loptu najprije napravili od mjehura, ubijenog junca. Mjehur su ustima napuhali zrakom, a kada se tako napuhani mjehur probio, napunili su ga goveđom ili ovčjom dlakom. Sve poslije toga bio je razvoj tehnologije. Usmena predaja dalje kazuje da su rimski vojnici pripadnici 7. legije u Tiluriju, današnjem Gardunu, bili toliko očarani igrom Delmata da su ostavljali oružje i hvatali se baluna. Protiv toga nisu ništa imali ni najviši zapovjednici vojnika, jer su ocijenili da će njihovi vojnici igrajući nogomet biti u dobroj fizičkoj kondiciji, bez koje nema vještog ratnika. Tako se ta igra iz Trilja, začeta od Delmata uz rijeku Cetinu, proširila cijelim rimskim carstvom. Rimski vojnici prenijeli su tu igru i domorocima tijekom osvajačkog pohoda na Britanski otok. Tako je nogomet dospio i do Engleske, u kojoj je ta igra usavršena, a sami Englezi ne bi se pravili Englezima kad sebi ne bi pripisali autorstvo nad nogometnom igrom. Prije 2 godine osobno sam bio u Sinju i obišao stelu Gaja Laberija. Bio sam u prostorijama udruge PKD Gaja Laberije
gdje me gospodin Dejan Poljak srdačno primio i potrošio pola dana da sa mnom sve obiđe i upozna me sa detaljima ove priče. Ako koristite Facebook, posjetite stranicu udruge PKD Gajla Berije i podržite njihov rad. A mi ćemo u budućnosti napraviti jedan detaljan video o ovoj udruzi i priči koja u stvari nije izmišljena priča, već je priznata i od same FIFA. Ali naše nadležne institucije naravno ne prepoznaju ovo kao veliku priliku da u cetinski kraj investiraju koju kintu i naprave od njega globalnu turističku atrakciju. Nažalost. A ako ništa drugo, mogao je barem HNS malo pomoći. Ma daj, ja isto pričam gluposti. Jel da, Davore? Ekipa, nastavak priče o povijesti nogometa tek slijedi. Ovo je bio prvi dio. Ako ste propustili prošla dva videa, pogledajte ih, naročito ovaj o dinastiji Maldini. Pustio sam ga u malo nezgodnom terminu, pa se čini da dosta ljudi nije ni vidjelo obavijest. Hvala vam što ste gledali ovaj video, vi ste na kanalu Lažna devetka. Mjesto gdje nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Do sljedećeg videa, uživajte mi ekipa i lijep pozdrav.